Ja sam Adrian i nisam došao... Kvalitetan obrazovni sustav. I ne zato, i to zato što znamo da Hrvatska može bolje. Kurikularna reforma ne smije postati još jedna od neprovedenih reformi. Pamtimo rušenje reforme visokog obrazovanja i znanosti, kada su napore stručnjaka, nastavnika i znanstvenika združeno poništili političari, pozicije i opozicije. Ova reforma radila se transparentno. Bila je uključiva i najvažnije, radili su je stručnjaci, a ne političari! Učitelji uložili sve svoje iskustvo, stručnost, znanje i vještine da se oblikuje škola koja će odgovarati na potrebe djece i učitelja, ali i društva u cjelini. Za uzvrat su doživjeli političke napade i pritiske. Ovdje smo da više ne žele biti dio lošeg eksperimenta nemoćnih politika. Ne žele biti dio neodgovornosti političkih elita. Mi učenici želimo misliti svojom glavom. Želimo biti kreativni. Ne želimo bitlati, bubati i samo ponavljati bezglavo, već želimo smisleno i konstruktivno raspravljati. Isto tako, danas javno želim reći kako do kraja podupiremo rad, volju, entuzijazam, ljubav naših učitelja i nastavnika i vaše zajedničko sutra. Oni su ti ljudi koji pokazuju kako Hrvatska treba izgledati kada su u pitanju nacionalni interesi. A svih događaja vidimo da je politička podrška bila laž. Ukoliko se reforma nastavi bez tima koji je započeo, njezin će se smjer i sadržaj stubokom promijeniti. Poslušajmo stoga učiteljice koje će nam reći zašto je ova reforma važna. Pozdravite Idu Oker iz osnovne škole Šestine, učiteljicu koju zaslužuju sva djeca u 21. stoljeću. Cjelovita kurikularna reforma mora se nastaviti na istim načelima kako je i počela. Povjerenje u struku, uz poštivanje ciljeva strategije obrazovanja, znanosti i tehnologije, u suradnji i dijalogu i uz održana politička obećanja i konkretnu operativnu podršku. Vidite, ovo je prvi put da su učitelji i nastavnici iznjedrili dokument koji nadu pretače u stvarnost.
I zato, baš zato vam je ne damo. Baš zato. Niste ničim zaslužili, ma kojom se vi bojom kitili. Ovo je veće i baš... Podupre rad stručnjaka, a to su učitelji. Učitelji i nastavnici su radili. Ljudi građani su dokazali da im se kako Ministre, jeste li vi kadri, možete li prepoznati i možete li se vi uključiti u tu priču? Imate li, ministre, samostalnosti, snage, integriteta i odgovornosti za ozbiljnu priču? Gospodine ministre, evo uvjeravam. Ako ne vjerujete meni, vjerujete stotinama onih koji su na toj priči radili. Gospodine ministre, ta je priča prava buduća bajka. Za različitost i slobodu. Za Hrvatsku znanja. Evo ovako kaže tu jedan transparent. Učimo ih da budu sretni. Ljudi na svijetu! Ajmo li treći Da pozdravite Tonija Miluna, profesora matematike. On je taj koji nam je pokazao da čak i matematika može biti zabavna. Toni Milun! Čak i matematika može biti Došli u ovom broju. dobro. On uopće nije loš. Nekad bio. Ali on je danas posve zastavljen. Pa osvrnimo se malo, pogledajmo oko sebe. Evo, predlažem da odete u trgovinu. To sam ja napravio kad sam prije nekih tjedan dana saznao da se pokušava zaustaviti ova kurikularna reforma. Znate li se pokušava? Na izbroj samouslužne blagajne. Ok, ne čujete me? Može, ok. Šta sam napravio? Išao sam na Črnomerec u jednu trgovinu izbrojati samouslužne blagajne. 8 blagajni
a samo jedan zaposlenik. To je budućnost trgovina. A to je budućnost i autoindustrije. Da vi znate da sada već postoje automobili koji sami voze. A to je budućnost svih industrija. Nas na brojnim radnim mjestima zamjenjuju računala i roboti. Ali znate šta? Nemojte misliti da je to loše. Istovremeno, kako se ukidaju ta radna mjesta, tako se stvara mnoštvo fantastičnih novih radnih mjesta za mlade ljude. I svo su ono povezano sa računarstvom, s digitalnom dobu. I upravo to je ono što nam ova kurikularna reforma donosi. Znate što? Naši mladi ljudi. Ajde, Bok, 2,5 minute, ajde to. Neću pametno da završim. Svi mi, ne samo mladi ljudi, nego i ja, koristimo mobitele, računala. Ova kurikularna reforma ima za cilj da prestanemo biti samo korisnici tih uređaja. Mi trebamo biti, i mladi ljudi trebaju biti stvaratelji sadržaja za te proizvode. U tom smjeru ide kurikularna reforma. Ljudi, digitalno je budućnost. Bežiše stvari, jer vas je previše. Previše nas je, sve je puno, ljudi moji. Kažu da je slika 20.000. Znači da znali za ovaj event, da se pojavimo za ovaj protest, da se nastavi reforma u školstvu, da krene konačno. Mi smo rekli šta će vam vi, bit će onako puno ljudi, oni su baš navali, dajte molim vas kao profesor njemačkog i engleskog koji sam eto imao neko skromno iskustvo u obrazovanju. Zašto smo došli? Da buduće generacije budu pametnije od nas, da teže padaju na jeftina obećanja. Svako jutro prošetam, nabijem krok se na noge ose, puštam da me same nose istom rutom koji godinama prije, ale on pomonje sve pustošije. Svih strana svijeta, predstavnici inicijative, uz vašu podršku oni šalju 4 zahtjeva prema vladi, saboru i cijeloj političkoj eliti. 4 zahtjeva. Ja ću mi ću danas ili ono. Vjerujte obrazovnim radnicima, stručnjacima i učiteljima, njihovom znanju, poštenju i predanosti reformi. Zamislimo svi zajedno kako bi bilo kad bi svi ljudi na svijetu možda osma, djeca na svijetu, artisti, ljudi na svijetu.